Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Ja sam meteorologinja Teja Blažević, a vi gledate emisiju Klimatska budućnost. Kao i uvijek, mi na N1 televiziji pratimo sve aktualnosti. U ponedjeljak je na konferenciji Hrvatska kakvu trebamo, premijer Plenković rekao da nije pandemije, energetska tranzicija bila bi tema broj 1. Upravo ovom važnom temom, dakle tranzicijom ka neovisnosti baziranoj na visokom postotku obnovljivih izvora energije, bavim se večeras jer će upravo ta tema odrediti našu klimatsku budućnost. U idućim sekundama i minutama doznajte sljedeće. Od finalne ili ukupne potrošnje energije u Hrvatskoj 30% je obnovljivo. Hrvatska je na začelju kad je u pitanju solarna energija. Provjeravamo zašto smo najlošiji unatoč odličnim potencijalima. Do 2030. godine planirano povećanje obnovljivih izvora energije do 36%. Vladajući kažu, ambiciozni smo. Da nastavimo sa korištenjem sve većim obnovljivih izvora energije. Naša ambicija je da oni dođu do 36% 2030. Cilj EU je 32, dakle mi smo malo ambiciozni. Treba li financijski poticati obnovljive izvore energije? Iz Udruženja za obnovljive izvore energije poručuju. Najvažnije je stvaranje jasnog zakonodavnog okvira. Po suncu smo na začelju, vjetar je relativno pristojan, ako to tako možemo reći, moguće drastično poskupljenje energenata poput struje i plina, što je posljedica sve izraženjem okretanju obnovljivim izvorima energije. Hoćemo li i dalje čekati na korištenje hrvatskog vjetra, sunca i vode i pritom plaćati skuplju struju i plin? Uskoro moguće drastično poskupljenje energenata. Što će se događati u idućoj godini, to će ovisiti prije svega o generalnoj politici i stavu Europske unije, da li će se emisije CO2 početi naplaćivati i za plin za kućanstva. Sve je jasnije. Fosilna goriva treba zamijeniti čistom energijom, ulagati u zelenu infrastrukturu koja će nam pomoći u našim klimatskim ciljevima. Oštru poruku poslao je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden u prvom obraćanju Općoj skupštini UN-a. And my administration is working closely with our Congress to make critical investments in green infrastructure and electric vehicles that will help us lock in progress at home toward our climate goals. And the best part is, making these ambitious investments isn't just good climate policy, it's a chance for each of our countries to invest in ourselves and our own future. A ja u studiju klimatske budućnosti pozdravljam svog gosta, profesora doktora Nevena Dujića, sa Odjela za energetska postrojenja, energetiku i okoliš Fakulteta strojarstva brodogradnje u Zagrebu, a prema istraživačkoj grupi sa sveučilišta Stanford u Kaliforniji i jednog od najcitiranijih znanstvenika na svijetu kad govorimo o energiji. Dobar vam večer i dobrodošli u klimatsku budućnost. Dobro večer. Krenut ćemo više globalno, ajmo to tako reći, krenut ćemo sa jednim dobrim primjerom uspješne dekarbonizacije. Pokazat ćemo gledateljima i grafikon bruto proizvodnje električne energije u Njemačkoj, je li tako, gdje se jasno vidi, dakle, rast obnovljivih izvora energije naspram fosilnih goriva. Tako je. Njemačka je jedan zanimljiv primjer Energiewende, proces energetske tranzicije, je pokrenut prije 20 godina i on je danas doveo do toga da obnovljivi izvori energije čine većinu električne energije proizvedene u toj zemlji. Međutim, vrlo često se koriste argumenti koji kažu da iako se povećava udio obnovljivih izvora, u jednom rastu i fosilna goriva. Zato što Njemačka prvo izlazi iz nuklearne energije, a onda tek iz fosilnih goriva. Na ovom grafu se jako dobro može vidjeti da to u stvari nije točno, da Njemačka prelazi na obnovljive izvore i napušta paralelno i ugljen i nuklearnu energiju, a plin je taj jedini tranzicijski koji
će poslije recimo 25. krenuti također padati. I možemo reći da je to primjer jedne uspješne dekarbonizacije. To je primjer uspješne dekarbonizacije u svakom slučaju. Ima boljih primjera, ali Njemačka je velika zemlja koja nema hidroenergiju i tamo je to bilo izuzetno teško napraviti. Prema podacima tržište Europske unije pokazuju ti podaci je li da Njemačka ima i najveće solarno tržište u 2020. godini, zatim slijede Nizozemska, Španjolska. Hrvatska je tu na začelju unatoč dobrim potencijalima. Moram, nažalost, reći jako loš postotak, a to je da svega otprilike od 0,5 do 1% električne energije mi dobivamo iz solarne energije. Gdje zapinje, gospodine Dujiću? Čini se da je solar siroće svih lobija i da ga niko nikada nije gurao, iako Hrvatska od uvijek ima dobar potencijal. Međutim, nešto je malo krenulo zadnjih godina. Recimo, solarni krovovi su porasli 10 puta između 2019. i 2020. Ali to je još uvijek jako malo u odnosu na to koliko bi Hrvatska mogla imati solarnih krova. Mi bi mogli oko trećinu struje proizvoditi sa krovova. Znači, građani bi mogli imati svoje elektrane na svojim krovovima i umjesto da plaćaju struju, mogli bi proizvoditi i sve skuplju struju, vlastitu. Kako imamo priliku vidjeti. Tako je, da. I to je jedan pravac razvoja. Međutim, šta se sad dogodilo? Zbog toga što smo relativno kasno ušli u solarnu energiju, mi nemamo kadrova. Nastala je nestašica kadrova koji će to instalirati po krovovima. Zato, nažalost, moramo ići na velike solarne elektrane, jer male nisu dovoljne. Mi trebamo izgraditi puno tih solara, recimo 2 gigavata do 2030. bi bio nekakav optimum, a za to nemamo kadrove jer nismo ih pripremili. Uh-huh. A recite mi, mi se vrlo često znamo hvaliti tim, dakle, odličnim potencijalom, jel tako, kad govorimo o solarnoj energiji, volimo se hvaliti tim i velikim brojem sunčanih sati, obično spominjemo otok Hvar koji je jedna od najsunčanijih, možemo to tako reći, europskih destinacija, no i dalje na tom otoku, recimo, nema sunčane elektrane. Prošle godine na Visu, imat ćemo tu priliku isto tako pokazati gledateljima slikom, je puštena u rad sunčana elektrana i to je najveća sunčana elektrana kad govorimo o hrvatskim otocima, ali kao što sam rekla, puštena je u rad tek prošle godine. Zašto to tako sve sporo ide, zašto to tako kaska? Kažem, bile su blokade u tom solarnom, u razvoju solara, zato što je solar do negdje 2008-2009. bio skup. Realno. Ovdje govorimo o fotonaponskim panelima, to moramo razjasniti isto panelima. Razliku između solarnih kolektora koji služe tako za je. Proizvodnju toplinske energije. Znači, paneli proizvode električnu energiju, kolektori proizvode toplinu. Oba dva sektora su relativno slabo razvijena u Hrvatskoj, s time da su solarni paneli krenuli. Hrvatska već jako dugo ima veliku proizvodnju solarnih panela, ali većinom to izvozi jer nije bilo sluha da se to u Hrvatskoj instalira. Sad je počelo, gradi se i još veća elektrana na Cresu od strane HEP-a i gradi se sad dosta većih elektrana, tako da vidjet ćemo. Gdje se grade te veće elektrane, znamo li to? Po Dalmaciji recimo ima nekoliko projekata zajedno sa vjetroelektranama, što je optimalno područje. Gradi se dosta po industrijskim krovovima. Krenulo se graditi, kažem, ali nedostaje kadrova. Pokazat ćemo gledateljima isto tako slikom primjer i takozvanih plutajućih solara. Vrlo mi je zanimljiv primjer, vidjela sam dakle kako se solari, odnosno dakle fotonaponski paneli stavljaju na brane jezera, se mogu staviti, mogu se staviti na brane rijeka. Čini mi se kod nas još uvijek to kao priča iz budućnosti. Što se tiče stavljanja solara na vodene površine, to povećava efikasnost s jedne strane, zato što voda hladi solare, a s druge strane ne zauzima recimo
poljoprivrednu površinu. Tako da je to sasvim sigurno jako... Dakle, to bi došlo u obzir i kod nas, je li tako? Sasvim sigurno. Međutim, kad gledamo more, naša najveća vodena površina, ako smijem reći voda, jel? Uh-huh. More, ono je dosta valovito, tako da tu moramo birati pozicije koje... Rijeke, jezera? Rijeke su dobre ako su relativno mirne, ako ne teku, jezera su u svakom slučaju najbolja, nekakvi zaljevi koji su zaštićeni od prejakog vremena. U svakom slučaju, poruka je ta da bismo mogli u svakom slučaju više proizvoditi, je li tako, električne energije i sunčane energije. Apsolutno. Hrvatska može sve svoje potrebe pokriti iz obnovljivih izvora. Vjetar plus solar plus hidro plus nešto ovih drugih obnovljivih biomasa geotermalna. 100% obnovljiva Hrvatska je ostvarljiva bez problema, a Dalmacija je već dugo 100% obnovljiva. Jel? Kad ste već spomenuli Dalmaciju, mislim da najbolje pitamo Dalmatinca koji gradi sunčane elektrane, a gradio je prvu sunčanu elektranu u Orahovici, to je gospodin Aljoša Plejić, bi trebao biti na vezi direktora Acciona Energije Hrvatska. Gospodine Plejić, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer vama, gostu studiju, Nevenu i vašim gledateljima. Hvala na odazivu program N1 televizije, odnosno emisiju Klimatska budućnost. Gospodine Plejić, volimo se pohvaliti uvijek kad god imamo priliku tim odličnim potencijalima, velikim brojem sunčanih sati, osobito kad govorimo o našim otocima. No, na Visu imali smo priliku to slikom i vidjeti tek prošle godine puštena u rad sunčana elektrana. Zašto ih ne gradimo više? Jako dobro pitanje. Mislim, postoji odgovor, ali da se vratimo baš na tu sunčanu elektranu. Ja bih volio da je to vijest iz 2013. godine, a ne 2020. godine što se tiče nekakve veličine te elektrane, ali dobro, svaki pomak je dobro došao. Pa evo, sa poduzetničke strane, kao neko koje je od početka krenuo nekakve razvoj tih solara još prije više od 70 godina, znate što je glavni motiv svakom poduzetniku? Nekakva jasna vizija šta mu se u državi ili u njegovom okruženju nudi, a on će lako procijeniti rizike koji taj posao nosi. Nema posla bez rizika, ali ako vam država, vlada ili zakonodavac svako malo mijenja pravila igre, onda rađe ulažete svoja sredstva i svoju energiju negdje drugo. Da vrlo jednostavno govorim što je kolega Neven rekao vezano za nestašicu kadrova, to je nažalost istina, ali kadrovi se i vrate i stvore kad se zna u kojem smjeru idemo. Ovo što se sad događa, ovaj novi nekakav pozitivan zamah je upravo rezultat pozitivne komunikacije i ujedno nekakvih svjetskih zbivanja i svjetskih trendova koje nas je natjerala dobrim dijelom i ova pandemija, ali tu smo di smo. U kojem onda mi smjeru idemo, gospodine Plejić? A vjerujem da idemo u dobrom, idemo prema što više solara, evo ako već govorimo o toj temi, jer je to nešto što i prirodno nama puno više odgovara s obzirom na nekakav profil potrošnje i konzuma kakav imamo, pogotovo na jugu Dalmacije koja je dosta orijentirana na turizam, ali nijedan obnovljivi izvor ne ide sam. Znači, i nisu obnovljivi izvori sami sebi svrha. Bit je cjelokupna priča da budemo učinkoviti, da šta više proizvodimo. Ako ne možemo već na mjestu potrošnje, onda u neposrednoj blizini te potrošnje i kad imamo viška da ga možemo ili skladištiti ili izvesti ili iskoristiti za nekakvu drugu pretvorbu energije u ono šta već treba, šta je prirodno, šta nam treba u nekakvoj sredini. Nećemo govoriti samo o solarima. Po pitanju proizvodnje električne energije iz energije vjetra stojimo značajno bolje. Imat ćemo priliku pokazati gledateljima. To su zapravo jučerašnje brojke koje govore o udjelu vjetra u ukupnoj potrošnji električne energije. To je dakle 11,6%. Kako komentirate te brojke, gospodine Plejić? Ne iznenađuje. Ta brojka iz godine u godinu raste, s obzirom da smo mi sada već skoro na 800 i nešto megavata instalirane snage koja je priključena na mrežu, a taj broj će se povećavati. I to ujedno odgovara na vaše prvo pitanje. Naš potencijal nije samo u suncu, naš je potencijal i u vjetru kao dva najdominantnija izvora koja su najrasprostranjenija. A imamo jednako tako potencijale i u geotermalu, bioplinu, biomasi, tamo gdje su oni stvarno nužni, potrebni i ima sirovine na raspolaganju. To je nešto što moramo iskoristiti i stvarno sam optimist nakon ovoliko godina i nekakvog lutanja i od strane vlasti i od strane svih uključenih u sektoru da ipak idemo sa jasnom vizijom naprijed. Hoćemo li biti dovoljno brzi, spori, bitno je napravimo bolje nego što očekujemo.
To je ta energetska diversifikacija, je li tako, kojoj svi težimo. Kad ste spomenuli taj širok spektar obnovljivih izvora energije, dotaći ćemo se naravno svih oblika. Ono što bih voljela još da prokomentiramo, ovu dakle, grafiku kad govorimo o energiji vjetra, mi smo zapravo izvukli tih top 6 zemalja kad govorimo o udjelu vjetra u ukupnoj proizvodnji električne energije i top 6 zemalja kad govorimo o generiranju električne energije iz vjetra. Hrvatska je na 6. mjestu, možete vidjeti kad govorimo o udjelu vjetra u ukupnoj proizvodnji električne energije u postocima. Isto tako treba naglasiti, dakle, pučinske vjetroelektrane čine 1,4%, odnosno 103 gigawatt sata, kopnene vjetroelektrane 10,2%, 780 gigawatt sata. Kako, gospodine Plejić, komentirate ovo da je Hrvatska na 6. mjestu kad govorimo o udjelu vjetra u ukupnoj potrošnji električne energije u postocima? Pa sad ne znam da li reći na sreću ili na žalost što se tiče odnosa. Naime, mi nemamo dovoljno kapaciteta za proizvodnju, ako uopće sad zanemarimo vjetroelektrane koje će namiriti naše potrebe, i samim tim rezultat u ovih zadnjih recimo 10 godina instaliranog ovog kapaciteta je osigura da imamo ovaj visoki udio. Mi za sreću uz hidroelektrane i uz malo bolje upravljanje sustavom možemo značajno povećati i vjetar, pa solar koji je, kako ste rekli u početku emisije, trenutno na jako niskim granama, odnosno na jako malim kapacitetima koji su instalirani, prostor i potencijal je ogroman. Vjerujemo da je potencijal ogroman. Nadam se da ćemo uskoro pričati i o puno boljim brojkama kad govorimo o postotku, odnosno udjelu obnovljivih izvora energije. Hvala vam, gospodine Plejić, na gostovanju u programu N1 televizije. Hvala vama. Vraćamo se razgovoru s našim gostom, gospodinom Dujićem. Čuli smo dakle što kaže gospodin Plejić, brojke nisu dobre, u svakom slučaju treba ih popraviti, je li tako? Kako biste vi napravili tu energetsku tranziciju solarima i vjetrom? Jel možemo to malo objasniti našim gledateljima? Možemo li isto tako objasniti, odnosno razriješiti onu zabrinutost da li možemo proizvesti, odnosno pokriti potrebe električne, naše potrebe električne energije vjetrom i solarima? Pokazat ćemo to i na primjeru grafa. Vjetar i solar su varijabilni. To nema sumnje u to. Znači, moramo riješiti na neki način problem njihove varijabilnosti. To je puno lakše napraviti na kontinentalnom nivou nego na nacionalnom nivou, jer je varijabilnost na kontinentalnom nivou značajno manja. Uvijek negdje u Europi puše vjetar i onda to znači da se taj višak vjetra od negdje može preseliti drugdje. Ako pogledamo ovaj graf, zeleno je varijabilnost tog vjetra u Europi, znači tokom jedne godine, a žuto je sunčeva energija i njena varijabilnost. I sad zamislite sljedeću situaciju. Mi napravimo puno više vjetra i solara nego što nam treba, a i na kontinentalnom nivou gotovo uvijek ima električne energije negdje iz vjetra i solara. Međutim, imamo velike viškove. Da bismo valorizirali te velike viškove, trebamo ih na neki način potrošiti onda kada ima viškova. I onda što nam se javlja kao odlična opcija je transport, elektrifikacija transporta, električni auti. Auti su parkirani 96% vremena. Ako se oni pune onda kad ima viška vjetra i solara, na taj način mi možemo valorizirati jedan dio tog viška vjetra. Ako također elektrificiramo grijanje preko dizalica topline, onda možemo valorizirati još jedan dio tog viška električne energije i ostaje nam negdje oko pola viška koje onda pretvorimo u vodik. I taj vodik nam onda služi za potrebe u industriji i za backup kada nemamo nikojeg drugog energenta. Nisam spomenuo hidro, dakle hidro je samo plus. Hidro recimo u Hrvatskoj, u istočnoj Europi je odličan za balansiranje vjetra i solara i može popuniti te rupe odlično. I nisam spominjao biomasu,
koja je također veliki resurs u Europi koja se može koristiti za popunjavanje tih rupa. Na taj način smo napravili 100% obnovljivu Europu. To se naravno može napraviti na nivou Hrvatske ili na nivou jugoistočne Europe, ali onda je to nešto skuplje. A recite, mi idemo razriješiti ovu dilemu. Čitamo primjer u Velike Britanije koja 18% svojih potreba, je li, električne energije namiruje iz energije vjetra, no posljednjih tjedana to je bilo svega 2% i onda su se morali vratiti, jer nije puhalo, je li, konvencionalnim elektranama sa skupljim plinom. Kako ćemo riješiti situacije kad, dakle, ne puše ili isto tako sa solarima, recimo kad je oblačno? Znači, to će se ponekad sasvim sigurno događati. Moramo imati sustav koji može odreagirati i u tim situacijama. Ali ako napravimo puno više vjetra i solara, onda to neće biti 2%, nego će biti recimo 10%, a ostatak ćemo morati pokriti iz drugih izvora. Znači, imamo hidro koju možemo skladištiti, imamo biomasu, u tranziciji imamo plin, a kasnije će to biti bioplin i vodik. Dakle, važno je skladištenje i važno je proizvoditi uvijek više. Tako je, da. Znači, idemo u jedan sustav u kojem, zbog toga što je proizvodnja električne energije uvjetovana vremenom, morat ćemo raditi višak struje, i onda zato nam je važno ova valorizacija u grijanju i transportu i u industriji, jer to su nam prirodni neki spremnici za viškove električne energije. Što je s integracijom obnovljivih izvora energije u postojeći elektroenergetski sustav? Jesmo li tu šta napredovali? Pa to ide relativno dobro. Naravno, cijelo vrijeme treba dograđivati mrežu. Raditi na infrastrukturi. Raditi na infrastrukturi, i ono što je jako bitno su tržišta, jer tržišta moraju omogućiti da ta integracija funkcionira i da bude čim jeftinija moguća. Ja bih spomenula Knežev dvor, to je primjer gdje imamo zapravo sustav grijanja i hlađenja toplinom iz mora, takozvanom dizalicom topline. To je zapravo primjer na kojem bi moglo funkcionirati dosta ovih obalnih gradova, i Split, i Šibenik, i Solin. O čemu se radi kad govorimo o ovoj dizalici topline? Znači, radili smo evropski projekt zamjene postojećih dizalica topline u Knežovom dvoru. One uzimaju toplinu iz mora i pomoću električne energije opskrbljuju grijanjem i hlađenjem Knežev dvor i okolne zgrade. To su sustavi koje su se u Hrvatskoj instaliravali po hotelima 70. godina. Možemo li to da pojednostavnimo gledateljima usporediti s hladnjakom? Da. To je kao hladnjak koji svi imamo kod kuće, samo što u hladnjaku izvlačimo toplinu iz hladnog dijela i izbacujemo ga iza frižidera. Ako upipate, uvijek je vruće. Znači, iz hladnog izvlačimo toplinu, izbacujemo van u prostor tu toplinu. Iako smo krenuli s električnom strujom, dakle, ovdje je važno za istaknuti zašto sam spomenula ovaj Knežev dvor. Zato što obnovljivim izvorima energije ne samo da možemo dobivati električnu energiju, nego grijati se, hladiti se, i to je način dekarbonizacije sustava grijanja i hlađenja. Tako je, to je upravo ova elektrifikacija grijanja i hlađenja. Znači, pomoću dizalica topline možemo koristiti toplinu iz okoliša, iako je ona na niskoj temperaturi, i dizati ju pomoću malo električne energije na višu temperaturu. Cijela hrvatska obala bi se mogla grijati i hladiti pomoću takvih sustava. Recimo, predivno bi bilo kad bi Dioklecijanovu palaču, koja je jedan od najljepših objekata... Da ju ne narušavaju klima uređaj i povijesne jezgre, nego da se koriste. Kad bismo te klima uređaje skinuli i stavili centralizirani toplinski sustav koji bi imao jednu dizalicu topline na more i cijelu Dioklecijanovu palaču opskrbljivao toplinom i hladnoću. To je, dakle, isto jedan mehanizam. Idemo i dalje malo proširiti tu priču o obnovljivim izvorima energije. Idemo malo o toj energetskoj diversifikaciji. Idemo spomenuti geotermalnu energiju koja ima veliki potencijal, osobito na kontinentu, gdje bi se konkretno inine naftne bušotine, recimo nakon što se nafta iscrpi, mogle prenamijeniti, je li tako, i mogle bi se crpiti voda iz njih. Čitala sam da ista stvar bi se mogla napraviti i sa ininim plinskim bušotinama koje su, dakle, najjadnije
Jadranu da bi se mogle prenamijeniti u takozvane pučinske vjetroelektrane. Je li to tako? Što se tiče geotermalne energije na kopnu, Panonska nizina je najbogatija u Europi što se tiče količina niskotemperaturne geotermalne energije. Znači, ona nije najbolja za proizvodnje električne energije, iako se može i to, ali je odlična za grijanje. Ali za to nam trebaju centralizirani sustavi toplinski, znači daljinsko grijanje, toplane, koje će onda koristiti tu toplinu iz bušotina, koje mogu biti napuštene naftne i plinske bušotine, ali mogu se napraviti posebno. Hrvatska je sada dobila 600 miliona da napravi istražne bušotine po sjevernoj Hrvatskoj. Agencija za ugljikovodike će to, čini mi se, voditi. I to je prilika da se pokrene jedan novi sektor. Ali ove bušotine, nakon što se iscrpi nafta, što se dogodi otprilike kroz nekih 5 godina, je li tako, ako se ne varam? 5, 10, 20, ovisno kako koja. One se mogu koristiti ako postoji negdje topla voda. Jel? Ali vi morate doći do sloja tople vode, znači to je negdje oko 2 km, vam je 85 stupnjeva koliko vam treba za grijanje gradova. Zagreb, recimo, ima jedan takav sustav na Mladosti, ali Zagreb bi se u stvari cijeli mogao grijati na geotermalnu energiju, kao i cijela Slavonija i sjeverozapadna Hrvatska. Nuklearna energija, nedavno smo čuli, dakle, opciju gradnje drugog bloka nuklearne elektrane Krško, je li to put kojim bi trebali ići? Nuklearna energija je danas oko 5 puta skuplja od obnovljivih izvora, pa je pitanje zašto bi stranu opremu plaćali 5 puta više. Umjesto da koristimo obnovljive izvore, da gradimo nešto što je jako skupo i što se 20 godina gradi. Također, treba voditi računa o jednoj stvari. Europa je odlučila dekarbonizaciju napraviti više manje do 2030. Što se tiče električne energije. Nuklearka u Krško, Krško 2 bi se gradio 20 godina, znači to je 2040. Ona će doći na tržište u sustav koji će biti uglavnom vjetar i solar. Ona u tom sustavu ne može prodavati električnu energiju. Tako da je taj projekt unaprijed financijski propao i veći dio zapadnih zemalja je uglavnom odustao od nuklearne energije, osim kad se radi o dvostrukoj upotrebi investicija da se pokrije nuklearni vojni program. Spomenuli ste ovaj plan do 2030. godine. Mi ćemo sada poslušati što je premijer Plenković nedavno rekao kad govorimo, dakle, o ovom planu povećanja postotka obnovljivih izvora energije. Da nastavimo sa korištenjem sve većim obnovljivih izvora energije. Naša ambicija je da oni dođu do 36% 2030. Cilj EU je 32, dakle mi smo malo ambiciozni. Kaže premijer Plenković, gospodine Dujiću, ovo povećanje 36% do 2030. godine, mi smo ambiciozni. Jesmo li ambiciozni prema vam? Pa mogli bi biti ambiciozni. S obzirom da je Hrvatska ulagala u obnovljive izvore još prije 50 godina, a mi smo bolji od većeg dijela Europe po tome, i mogli bismo sada napraviti puno više zato što imamo vrlo jednostavnu situaciju. Znači, bogati smo vjetrom i solarom i imamo hidro koji to može odlično izbalansirati. Dakle, imamo najlakšu situaciju za tranziciju, ali idemo pažljivo, bojimo se biti najbolji. I ono što je vrlo važno za reći, da bismo ovim visokim postotkom obnovljivih izvora energije mogli postići tu samostalnost, nezavisnost, odnosno energetsku samodostatnost koja nam je vrlo bitna u ovim trenucima kad, recimo, evo, imamo priliku slušati o manipulacijama ruskog Gazproma kao najvećeg europskog opskrbljivača plina, koji sada zbog tog sjevernog toka 2 kojeg nastoji učiniti operabilnim pod svaku cijenu, je li tako, manipulira cijenama
plina koji je otprilike sad negdje na europskom tržištu 4 kune po kubiku, ako se ne varam, raste i cijena električne energije na burzama prešla 100 eura po megavat satu, mogli bismo postati posve nekonkurentni. To je ono što bismo mogli zapravo izbjeći ovim postotkom visokim obnovljivih izvora energije. Zemlja koja uvozi više od 50% primarne energije naprosto nije suverena, nije nezavisna. Jel? I to je problem koji ima i Evropska unija i Hrvatska, jedna i druga imaju više od 50% uvoza energije i vidimo sad cijelu ovu priču oko... Mi uvozimo negdje oko 40%, je li tako, električne energije? 40% električne energije, ali uvozimo preko 50% primarne energije, jer naftu uglavnom uvozimo, a od, plin isto uvozimo. Od nedavno uglavnom i plin uvozimo. Nekad smo plin proizvodili, ali danas je ta domaća proizvodnja plina pala negdje na 30%. Znači, mi uvozimo veći dio energenata. I obnovljivi izvori su upravo način da vratimo suverenost Hrvatskoj i da hrvatske novce ostavimo u hrvatskim džepovima, a ne da ih izvozimo u inozemstvo. Nema govora o energiji bez da govorimo o klimi. Rekla je to nedavno na briefingu i ministrica energetike Sjedinjenih Američkih Država Jennifer Granholm. Ja bih voljela da pokažemo gledateljima takozvani klimatski sat koji je izradilo sveučilište u Konkordiji, koji pokazuje pod broj 1 koliko smo zagrijali zapravo našu planetu u odnosu na predindustrijsko razdoblje. Vidimo za više od 1,2 stupnja i ono što je zapravo naj, možemo to tako reći, stravičnije u ovim trenucima jest da ove brojke rastu, vidimo iz sekunde u sekundu. Možemo isto tako vidjeti na ovoj grafici koliko imamo još do kritičnog praga koje smo dogovorili Pariškim sporazumom, dakle 1,5 stupnjeva. Ova procjena je, moram reći, na temelju ekstrapolacije najnovijeg petogodišnjeg trenda globalne godišnje emisije CO2. I isto tako imamo priliku vidjeti na ovom klimatskom satu u tonama koliko smo do sad ukupno emitirali CO2. Dakle, ono što hoću reći, gospodine Dujiću, da ove brojke koje strašno mi izgleda ovo kako se povećavaju, dakle, iz sekunde u sekundu, možemo zaustaviti jedino napuštajući fosilna goriva, odnosno prelaskom na obnovljive izvore energije. Je li tako? Tako je. Jer kad bismo išli, recimo, u smanjenje gospodarske djelatnosti, onda bismo izazvali ekonomsku krizu. Znači, mi želimo rasti, u energetsku efikasnost treba ulagati, ali ne možemo imati 100% energetsku efikasnost, jer to je nemoguće. Prema tome, jedini način je da dekarboniziramo energiju koju koristimo. A za to je jedini način prelazak na one izvore koji nisu fosilni. Treba li poticati obnovljive izvore energije po vama? Još uvijek da. Iako su oni danas jeftiniji nego fosilna goriva, treba voditi računa da 5200 milijardi dolara godišnje svijet daje kao subvencije fosilnim gorivima. I da ta fosilna goriva koja čine oko 80% primarne energije u svijetu imaju jako puno novaca za kočenje razvoja obnovljivih izvora. I dogod vi nemate situaciju da vi možete jednostavno izgraditi elektranu i prodavati svoju električnu energiju, a to nemamo još tu situaciju, onda treba poticati obnovljive izvore energije. Ti poticaji danas više ne moraju biti toliko financijski, jer evo imate trenutak kad je struja na tržištu skuplja nego ono što HROTE daje obnovljivim izvorima kao poticaj. Međutim, treba procedure biti takve da se osigura ono što je gospodin Plejić rekao, da se osigura zakonodavni okvir koji omogućuje investitorima da mogu ulagati i graditi te izvore. Evo samo jedan mali primjer. Napravili smo jednu solarnu elektranu na krovu. Trebalo nam je 2 dana za elektranu napraviti i 363 dana da bismo riješili papire. To su prepreke
I to ne bi bilo uopće moguće da nije uspostavljena procedura za vlastitu proizvodnju električne energije. Ne bismo to mogli napraviti jer naprosto tvrtka koja dostavlja električnu energiju ne želi takve projekte. Dakle, tu nedostaje taj jasni zakonodavni okvir, odnosno i nacionalno djelovanje, jel tako, nacionalna jasna strategija, ali i djelovanje lokalne samouprave. Nacionalna strategija je relativno jasna i relativno dobra, ali od strategije do implementacije je veliki put. Pomalo se te procedure popravljaju, ali to ide užasno sporo. Kad sa 363 dana padnemo na 36, onda ćemo moći reći da smo stvari riješili. Dakle, ljudi često, kad govorimo o tim obnovljivim izvorima energije, čini mi se, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, još uvijek gledaju to više kao na prokletstvo nego kao na bogatstvo i percipiraju te obnovljive izvore energije najviše kroz ove naknade koje kad onako okrenu uplatnicu za električnu energiju, onda vide onu naknadu za obnovljive izvore energije i nekako se bune. No, ajmo zapravo reći da kad bismo u visokom postotku prešli na obnovljive izvore energije, da se zapravo radi o besplatnim izvorima energije. Da, to je problem jednog medijskog pristupa obnovljivima koji je uvijek negativan. A te naknade su u stvari dobar način kako se transparentno riješilo subvencioniranje obnovljivih. Za razliku, vi ne vidite subvencioniranje fosilnih goriva, koje prema UN-u iznosi u Hrvatskoj između 5 i 6% GDP-a. Dakle, to plaćaju ljudi kroz visoke poreze. Hrvatska ima izuzetno visoke poreze. I kroz drugi oblik dadžbina. Znači, s jedne strane imamo transparentan sustav, a s druge strane imamo potpuno netransparentan sustav. Međutim, obnovljivi izvori kada postanu većinski, onda će dovesti nas u jednu zanimljivu situaciju, da će električna energija biti vrlo jeftina ili besplatna možda 12 sati dnevno i vrlo skupa ostatak dana. I onda ćete vi odlučivati, odnosno nećete vi, nego će to raditi pametne mreže, kada će se vaš auto puniti na struju i kada će se vaša kuća grijati. Naravno, vi nećete imati osjećaj da se bilo šta promijenilo, jer će mali spremnik topline rješavati problem toga da, recimo, vaša dizalica topline neće raditi kad je skupa struja ujutro i navečer, nego će raditi tokom noći i po danu. A recimo da imamo konkretno na krovu svoje kuće, dakle, solarni panel, je li tako, odnosno fotonaponski panel. Ideja je da mi proizvodimo onoliko električne energije konkretno koliko i trošimo. To je kod nas takav propis, ima i drugih mogućnosti, međutim zadržimo se na modelu koje je Hrvatska implementirala. Znači, moramo potrošiti više električne energije nego što sami proizvedemo. I kako ćete to, na primjer, uspjeti ako ste možda stavili malo preveliki panel? Onda trebate dodati dizalicu topline koja će te viškove potrošiti i pretvoriti ih u toplinu. Znači, čim kad imate solarni panel, onda je dobro imati dizalicu topline. Treba imati spremnik tople vode da biste optimirali financijske tokove. Jer onu struju koju vi spremate u mrežu, tu u stvari dobivate manje novaca nego ako to direktno potrošite unutar vaše kuće. Hvala vam za sad, gospodine Dujiću. Mi ćemo na jednu kratku pauzu, malo ćemo odmoriti, no vi i dalje ostanite uz program N1 televizije. Vraćamo se brzo. Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Klimatska budućnost. Dotaknuli smo se u razgovoru s gospodinom Dujićem prije pauze poticanja obnovljivih izvora energije. Da li treba poticati obnovljive izvore energije? Pitaću Maju Pokrovac. Ona je predsjednica Udruženja obnovljivi izvori energije Hrvatska. Gospođo Pokrovac, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer. Dobro večer, hvala vam na odazivu u program N1 televiziju, emisiju Klimatska budućnost. Prema vama, gospođo Pokrovac, treba li i dalje poticati obnovljive izvore energije?
Pa mislim, ono što je već poznato, sve europske zemlje, pa tako i Hrvatska, imali su u jednom razdoblju u Hrvatskoj 12 godina, jer svaka nova tehnologija se potiče. Dakle, Hrvatska je završila tu fazu i kao i druge europske zemlje kreće ka tržišnim premijama ili premijskom sustavu. Dakle, to je prijelazna faza da dođemo do apsolutnih tržišnih cijena. Dakle, Hrvatska radi ono što radi europske zemlje. Hrvatska je ove godine otvorila mali premijski, dakle, za projekte biomase, bioplina i solara, dakle do određenih iznosa manjih snaga koji će biti i dalje u zajamčenoj cijeni, u zajamčenu jedinu, zato što su to tehnologije kojima još uvijek treba podrška da bi bili ravnopravni u ukupnom energetskom miksu. 90% ostatka koji će ići na tržišne premije su vjetar, sunce i geotermal. Gospođo Pokrovac, u proceduri su novi zakoni. Zakon o tržištu električnoj energiji, zakon o obnovljivim izvorima energije i visokoučinkovitoj kogeneraciji. Je li taj jasni zakonodavni okvir ono što nam je nedostajalo, odnosno ono što nam nedostaje? Apsolutna boljka. Dakle, ja sam puno pozitivnija i optimističnija zato što dnevno svjedočimo, ali ono za nekoliko godina, o tom jačem interesu, jako je važno. Dakle, ne govorimo ovdje samo o investitorima, ovdje govorimo o lokalnim zajednicama i građanima. Jako je važan taj zakonodavni okvir. Jučer je bilo drugo čitanje zakona o tržištu električne energije i svako ko je pratio Sabor mogu je vidjeti da se dešava u Hrvatskoj renesansa, zelena renesansa. Dakle, kompletno se uvode novi pojmovi kao što je aktivan kupac, kao mogućnost zajednica građana, mogućnost agregiranja, dakle uvezivanja više subjekata u proizvodnji, potrošnji. Uvodi se mogućnost, dakle, stavljanja ne samo na krovima građana, nego i više stambenim zgradama. Elektromobilnost koja je identificirana kao ključ za zelenu tranziciju. Tako da ta dva zakona u strateške dokumente, ono što je ključno, što bih rekla, mi ovdje više u zelenoj tranziciji nemamo izbora, zelena tranzicija je jedini izbor. Dakle, Hrvatska nije malo ili više, ili ne znam na koji način ambicioznija, ona je jasna. Dakle, obnovljivi izvori energije su strateško opredjeljenje ove vlade, strateško opredjeljenje Europe. 90% svih novih ulaganja u energeticu u Europi dolaze iz obnovljivih izvora energije. Tako da zakonodavni okvir je ključan. Zašto? Zato što on mora biti transparentan, da mora biti predvidiv, mora pratiti razvoj tehnologije, mora biti dinamičan. Zato su ta dva zakona, jedan koji je bio jučer, obnovljivi izvori energije, dakle drugi zakon će biti sad u nadolazećim tjednima, ključni su za upravo ono sve što se želi postići ovim postocima koji ste navodili, ali ono što je ključno, dakle, svaka zemlja koja energetski nije neovisna, koja nije samostalna, to su zemlje koje su siromašnije. Automatski govorimo o zemljama gdje će gospodarstvo i konkurentnost takvog gospodarstva biti manje, automatski standard građana manje. Vjerujete li da ćemo onda ovim zakonima koji ste sami rekli da su u proceduri ići naprijed, odnosno da ćemo koračati ka toj neovisnosti, odnosno samodostatnosti? Ja ne samo da vjerujem, ja to apsolutno znam. Dakle, od 2000. nekakvih početaka 2000. samo u energetici, od 2013. u obnovljivim izvorima energije. Mislim da kvalitetno pratimo sva kretanja ne samo u Hrvatskoj nego u Europi, jer i udruženje, član smo i Solar Power Europa, također smo član i Wind Europa, dakle želimo sve ono što se dešava u Europi kvalitetno primjenjivati ovdje. Vodim trenutno udruženje sektor koji tu budućnost već živi zadnjih 15 godina, tako da apsolutno sam sigurna, to točno i znamo, po interesima, po zakonodavnom okviru koji je bio jučer i onaj koji će zasigurno biti u sljedećem zakonu, svi strateški dokumenti, postotak od 36% koji je navoden i Hrvatsku stavlja među prvih 10 zemalja u Europi, interes u regiji koji imate, dakle, na događajima koji, na primjer, mi organiziramo sljedeći tjedan, dakle, prvu konferenciju koja će biti posvećena sunčevoj energiji, sljedeći tjedan na Hvaru, dakle, interes je velik jer dolaze, kako to se tiče i lokalne razine, županijske razine, gradovi, proizvođači opreme, oni koji ulažu, nositelji raznih drugih projekata kao što su virtualna elektrana, na koji način, dakle, početi primjenjivati, konkretizirati te potencijale koje kroz cijelu emisiju govorimo. Dakle, cilj nam je otvoriti nove poslovne modele koje zakoni sada donose. Bilo da govorimo o klasičnom gospodarskim modelima, poduzetništvu, ali i o građanskom poduzetništvu. To je nama zadaća i što ćemo više primjenjivati ono što je zakon donosi, biti kreativni i usuditi se i onda sigurno kročimo kroz tu zelenu.
Nadamo se, gospođo Pokrovac, da će to tako u istinu biti, da ćemo donošenjem ovih zakona, ova dva zakona, dakle, u istinu krenuti put ambicioznijem rastu obnovljivih izvora energije u Hrvatskoj. Hvala vam, gospođo Pokrovac, na uključenju u program N1 televizije. Hvala vam. Mi se vraćamo razgovoru s gospodinom Dujićem u studiju klimatske budućnosti. Gospodine Dujić, voljela bi da pokažemo gledateljima graf koji pokazuje rast obnovljivih izvora, pokazuje ovo što je gospođa Pokrovac i rekla, da ta tranzicija se ipak događa, da obnovljivi izvori energije su u 2020. godini prvi puta zapravo prešli fosilna goriva, je li tako, kad govorimo o izvoru električne energije? Tako je. Po prvi puta su obnovljivi izvori najveći izvor energije u Europi, što je posljedica vrlo jakog investicijskog ciklusa u obnovljivi izvor zadnjih 10 godina. Prošle godine, ja mislim, negdje 98% čak investicije u Europi su bile u obnovljive izvore. Na svjetskom nivou je to negdje oko 80%. Investicija, tako da u principu ako želite negdje investirati u energetiku danas, investirate u obnovljive izvore i prvenstveno vjetar i solar. Znači li ovaj graf da mi imamo dovoljno čvrstu energetsku strategiju i da smo na putu da postanemo 100% obnovljive? Da, idemo u tom pravcu sasvim sigurno. Evo ovdje se vidi odlično graf kako fosilna goriva, a posebno ugljen, nestaju u zadnjih nekoliko godina. Ugljen je poprilično kolabirao, je li tako, kad govorimo o evropskom tržištu? Da, zgubio je preko 40% tržišta u zadnjih nekoliko godina. I to je ono što prvo želimo ukinuti, jer ugljen ima najveći utjecaj na okoliš. Međutim, da bismo ga zamijenili, trebamo graditi puno obnovljivih izvora i treba nam nešto plina, i tu se sad javlja ovaj problem da tog plina u ovom trenutku nema i zato su ovi poremećaji na tržištu. Poluprazne su ta evropska skladišta prirodnog plina, to je taj problem. Svi se boje nekako te hladne zime, da bi to tako moglo biti uslijed manipulacije ruskog Gazproma. Na upravo obnovljivim izvorima energije mogli bismo izbjeći takve manipulacije i u krajnjoj liniji plaćati sve skuplji prirodni plin. O tom poskupljenju kolegica Mirela Bačić pričala je s državnim tajnikom Ivom Miletićem. Pogledat ćemo prilog. Građani mirno stoje u redu i pod epidemiološkim uvjetima čekaju da plate račun za struju, ni ne sluteći da bi on ubrzo mogao biti i uvećan. Gledajte, trenutno se nalazimo na povijesnom maksimumu. Ovakve razine cijena nismo vidjeli proteklo desetljeće. Mi se nadamo da je to neki vrhunac, da će se sad cijena stabilizirati, da će cijena se krenuti korigirati, ali kažem, bilo kakve prognoze su vrlo, vrlo nezahvalne i vrlo teške u ovom trenutku. S obzirom da se električna energija ugovara unaprijed, nitko na računu još nije vidio povećanje, ali cijene su jasno izražene na burzama i pitanje je vremena i obračuna kada će doći na naplatu. Hrvatska se što se tiče struje orijentira na hrvatski Cropex i na mađarski Hupex, znači mađarsku i hrvatsku burzu. Izvjesno je da na tim burzama proteklih mjeseci, kao što i vi i cijela hrvatska javnost može vidjeti, cijene rastu. A oni koji gledaju unaprijed su poduzetnici. Već najavljuju da će skuplja cijena struje značiti i skuplji finalni proizvod. Cijene proizvoda će rasti, tako da svi će to osjetiti u konačnici, pa i konačni onaj krajnji kupac, samo je pitanje o kojem vremenskom odmaku. Ne, ali poduzetnik će morati jednostavno kroz svoje prodajne cijene amortizirati cijenu energije, to je tako. Hrvatska energetska regulatorna agencija podsjeća građane da je Hrvatska liberalizirala tržište električne energije. Hrvatska nije izolirani otok, mi smo dio jednog šireg europskog tržišta i samim time to europsko tržište diktira trendove. Osjetno je povećanje cijene posljednjih, krenuši od drugog kvartala na ovamo. Svjedoci smo svojevrsnog disbalansa na tržištu koji je uzrokovan što
jasno gospodarskim oporavkom, takozvanim post-covid oporavkom, što u poremećaju dobavnih pravaca nekakvih primarnih energenata svjedočimo drastičnom rastu cijene električne energije i prirodnog plina na veleprodajnim tržištima. Osim skuplje struje, tako smo dobili još jedan hladan tuš, a to je moguće poskupljenje i plina. To će ovisiti prije svega o generalnoj politici i stavu Europske unije, da li će se emisije CO2 početi naplaćivati i za plin za kućanstva. Znači, to neće donijeti Hrvatska sama, to će jednostavno biti jedna eventualna odluka na razini cijele Europske unije. Što se Hrvatske sama tiče, mi sigurno nećemo napraviti ništa da bi se ugrozilo stanovništvo i cijena plina, jer mi smo svjesni toga da bez plinskog grijanja za sada bi jednostavno bilo puno domaćinstava u problemu. Građani koji i dalje čekaju red kako bi platili račun malo mare za svjetska tržišta, jer kažu daleko su hrvatske plaće i mirovine od svjetskih iznosa. Oni deru kako hoće, a nama pričaju jedno, da je to. Mi u stvari ni ne znamo šta je, uglavnom moramo plaćati. Mislim, drugog izlaza nemamo. Sad jedino birat kod koga ćeš, navodno da se može birati, da možeš mijenjati, ali mislim da je to sve na istom nivou. Čujte, danas skoro sve je na struju, a? Sada imate ulaz na struju, imate sve aparate na struju. To će ipak koštati dosta. S obzirom da cijene struje i plina divljaju na svjetskom i europskom tržištu, zaočekivati je da će struja i plin poskupiti i u Hrvatskoj. Samo nitko još ne može ili ne želi reći kada će se taj trend preliti i na našu zemlju. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Nitko ne zna reći ili ne želi reći kad će se taj trend preliti na Hrvatsku. Što vi mislite o ovim poskupljenjima? Je li to zapravo nešto što nas posve sigurno očekuje, to vrlo uskoro? Struja i plin su prilično dva različita tržišta. Pa pogledajmo prvo situaciju u električnoj energiji. Znači, kad imate malo obnovljivih u miksu u električnoj energiji, onda vam je marginalna električna energija se proizvodi iz plina. I ako je plin skup, onda je tržišna cijena te električne energije koja je marginalna visoka. Međutim, kad izgradimo puno vjetra i solara, onda će u većini sati tokom dana marginalna struja biti vjetar i solar. I njena cijena će biti vrlo niska. Ne sasvim nula, ali vrlo, vrlo niska. A u onim satima gdje ćete morati sa plinom balansirati vjetar i solar, a to je obično ujutro i navečer, tu će cijena struje biti visoka. Dakle, idemo u jedan pravac gdje vi više nećete kupovati struju u tarifama, dvotarifno, nego ćete imati recimo satne tarife ili 15-minutne tarife. S druge strane, znači struja, ako ćete lukavo koristiti kad je ona jeftina, će vam biti jeftina. Ako ćete glupo koristiti, onda ćete plaćati puno za struju. Međutim, plin je sasvim druga priča. Plin je fosilno gorivo koje je do sada u Hrvatskoj bilo izuzetno subvencionirano vlastitom proizvodnjom plina. On ide u jednom uzletnom pravcu i njegova cijena će rasti. Cijena raste, tako je, cijena prirodnog plina raste. Tako je. Sadašnja cijena plina za domaćinstva je 4 kune po kubnom metru, što je otprilike cijena veleprodajna na tržištu. A gdje su tu transmisija, gdje je tu distributeri, opskrba, skladišta, gdje su tu CO2 emisije o kojima je državni tajnik govorio. Znači, ta cijena plina će do 2030. vjerojatno narast 2 do 3 puta. Cijena plina raste, građani su nezadovoljni. Čuli smo u prilogu državnog tajnika Ivu Milatića koji kaže sve ovisi o Europskoj uniji. Čućemo što je onda po tom pitanju rekla predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen. Change is already happening. More electric vehicles than diesel cars were registered in Germany in the first half of this year. Poland is now the EU's largest exporter of batteries and electric buses. Or take the new European Bauhaus.
that led to an explosion of creativity of architects, designers, engineers across our union. So clearly something is on the move. And this is what the European Green Deal is all about. In my speech last year, I announced our target of at least 55% emission reduction by 2030. Since then, we have together turned our climate goals into legal obligations. And we are the first major economy to present comprehensive legislation in order to get it done. You've seen the complexity of the detail, but the goal is simple. We will put a price on pollution. We will clean the energy we use. We will have smarter cars and cleaner airplanes, and we will make sure that higher climate ambition comes with more social ambition, because this must be a fair green transition. Von der Leyen je najavila kako će Evropska unija staviti cijenu na zagađenje. To je ono što je ovdje ključno. Trenutačno, kad govorimo o cijenama emisije CO2, kreće se negdje oko 60 eura po toni. Jel tako? Ali je u najavi da bi se moglo uskoro plaćati i... Za sad plaćaju samo neki sektori. Dakle, uh-huh. proizvodnja električne energije i industrija. A u ovom paketu je plan da i plin koji plin trošimo... Plin za kućanstva. Kod kuće također bude u tom sustavu. Ako ovo znamo, gospodine Dujić, ako znamo da je u najavi, čuli smo stakle predsjednicu Evropske komisije von der Leyen, da je očito to u najavi, zašto onda potičemo kupnju kondenzacijskih plinskih bojlera? To se ja pitam. To mi je vrlo neobična politika vlade, s obzirom da je struka jasno rekla da obnovu grada treba raditi tako da se centar grada toplificira i da se ide prema dizalicama topline u ruralnim područjima, a ne prema obnovi plinskog sustava koji naprosto više nije budućnost. Kad gledate evropsku strategiju za grijanje i hlađenje, ona ne prepoznaje plin već godinama, a sada je bila prilika da se Zagreb, da se sredstva dobije od Evrope i da se centar grada kojeg su plinski dimnjaci značajno oštetili, da se zamijeni sa toplanom. Zemlje Zapadne Europe, ako se ne varam, već su krenule s praksom, jel tako, zabranje planiranja plinskih bojlera u nove zgrade i zgrade koje se obnavljaju. Tako je. Znači, koje su to zemlje? Nizozemska je 2018. zabranila plinske bojlere u novim zgradama, Francuska od 21. Velika Britanija od 25. U Skandinaviji, osim u Danskoj, nemate plinskih bojlera, nikad ih nije ni bilo. Znači, dobar dio Zapadne Europe je već odustao od plina za grijanje. Mi ih još subvencioniramo. Ja sam uoči lokalnih izbora pitala o ovome aktualnog gradonačelnika Tomislava Tomaševića. Poslušat ćete što mi je rekao. Recite mi, što se tiče centra grada, mnoge zemlje Zapadne Europe su već odustale od plina u kućanstvima, u novim zgradama za početak i zgradama koje se obnavljaju. Je li bi to bilo i u Zagrebu izvedivo ubrzo? Mislim da tu trebamo isto tako i gledati ovaj socijalni moment, jer nije lako preći na obnovljive izvore energije. S druge strane, vidite da imamo problema i sa, čak i sa bojlerima. Vezano za tu, dobili smo to prijelazno razdoblje da pređemo na ove ekološki efikasnije bojlere za grijanje vode, međutim, dobar dio građana i dalje ima funkcionalne stare, a nema uvjete financijske da pređe na nove, jer to zahtjeva ne samo novi bojler, nego i adaptaciju dimnjaka. Tu se trebaju stanari dogovoriti svi da bi se te vertikale dimnjaka modificirale. Što kažete na ovaj odgovor aktualnog gradonačelnika oko zabrane planiranja plinskih bojlera u gradu Zagrebu? Pa, ja sam se nadao da će nova vlast u Zagrebu biti puno zelenija. Socijalni moment je vrlo važan, tu se s njime slažem. Međutim, ideja je da se taj dio zamjene
radi pomoću evropskih subvencija. Za to se može dobiti subvencije. Naravno da treba voditi računa da netko ko je instalirao ima novi funkcionalni bojler, da on treba njega koristiti koliko će on trajati. Tijekom njegovog vijeka. Nećemo sada ići u rapidnu promjenu. Ali ono što treba reći u ovom trenutku da plin nema budućnost i da ih ne instaliramo u nove zgrade. Treba to jasno iskomunicirati s građanima. Tako je. A u slučaju kad imamo situaciju koja se dogodila u centru grada, onda je ovo bila prilika da se povuče toplifikacijska mreža sa novcima iz obnove koju ćemo izgleda vratiti Evropi, a da se onda postepeno omogućuje ljudima da se prikapčaju na toplinu. U krajnjoj liniji dosta štete tijekom samog potresa u Zagrebu je bilo uslijed urušavanja dimnjaka, okretanjem centraliziranim toplinskim sustavima ili dizalicama topline, ne bismo se više morali niti nositi s tim problemom što je potencijalna prijetnja kod nekog idućeg potresa. Tako je. Znači, dimnjaci su i 1880. srušili puno krovova i opet. I sad ćemo ih opet izgraditi da nam u sljedećem potresu, nadam se, ne prije 140 godina, opet sruše te krovove. Mislim da dimljaci nemaju budućnosti, da ako baš želimo ih imati na vizuri grada, možemo ih nacrtati na papiru, ali ne bi ih trebali obnavljati u onom obliku u kojem su bili, zato što su, ja živim u samom centru grada, puno krovova povukli sa sobom. Nešto konkretnije bio je aktualni gradonačelnik Tomislav Tomašević kad govorimo o elektrifikaciji prometa. Poslušajmo. Ono što je novost svakako jest da otprilike polovina tih automobila će biti na hibridni ili električni pogon. Tako da u tom smislu i naša uprava koja želi što više promovirati i zelenu javnu nabavu, odnosno javnu nabavu koja smanjuje ekološki otisak, to isto tako želimo na neki način mijenjati korištenje voznog parka od strane gradske uprave, da oko polovine automobila bude na hibridni električni pogon. To isto tako ima svoje uštede iz perspektive goriva itd. Priča aktualni gradonačelnik o uštedama goriva, ali zar nije ideja zamijeniti ih obnovljivim izvorima energije? Pa ako električne aute imate, onda možete ih pogoniti sa obnovljivom strujom. Tako da to je put prema obnovljivim izvorima energije u transportu. Tu više nema dileme. Dakle, elektrifikacija prometa je nužna, nužna je dekarbonizacija grijanja i hlađenja, jer to je jedini put koji vodi u spas klime, a sumnje više nema. Čovjek je kriv za situaciju u kojoj smo se našli, za klimatsku krizu, kriva su fosilna goriva i to ne kako ljudi misle samo na naftu i derivate, nego i na ugljen i na prirodni plin. Dakle, tu više nema dilema, o tome nećemo niti raspravljati. Ajmo se vratiti malo na ovaj prirodni plin. Ukoliko prođe prijedlog Europske komisije da se do 2030. godine mora zamijeniti 17% bojlera, što predložiti građanima za grijanje? Evo konkretno, vi ste sudjelovali i u projektu, jel tako, blok 19. Pokazat ćemo gledateljima i kartu trenutačnu Zagrebu, kako izgledaju te cijevi toplovodne. Dakle, ovisno o gustoći toplinskih potreba, kako ćemo se grijati ukoliko izbacimo prirodni plin? Znači, sa pozicije struke je situacija jasna. Tamo gdje imate gusto stanovništvo, dakle u gradovima, tu je centralizirani toplinski sustav na tu planu najbolji. To možete lagano dekarbonizirati. Ako imamo kogeneraciju, onda se ona koristi otpadnu toplinu. Zamijenimo ju jednog dana sa geotermalnom, zamijenimo je sa solarnom i na taj način to dekarboniziramo. Ako živite u ruralnim područjima, suburbanim područjima, znači u individualnim kućama, onda su dizalice topline rješenje za vas. Ovdje vidimo, zeleno je mreža koju smo mi predložili gradu, mreža toplovoda. To je ova zelena, to zeleno. Su postojeći toplovodi. Da. Ne, plavo su postojeći toplovodi, a zeleno je oni koji bi trebalo napraviti. Uh-huh. I ovo bi riješilo problem dekarbonizacije centra grada. Uh-huh.
Znači, taj pristup je struka, ali onda s druge strane imate vrlo veliku kampanju protiv toplana i protiv razdjelnika koja se provodila prije nekoliko godina. Razdjelnicama se može postići ušteda. Ono što pokazuju studije je da je 30% smanjena potrošnja topline u zgradama koje su stavili uštede. Dakle, to je ogromna stvar. Činjenica je da je tadašnja vlada to dosta loše tehnički izvela, pa je bilo grešaka, ali razdjelnici su naprosto odlično rješenje za stare socijalističke zgrade koje imaju vertikalne vodove. Opiranje tome je u biti pokušaj spašavanja plina u grijenju, odnosno odugovlačenja njegove zamjene. A kao što ste rekli, Europa traži od nas da do 2030. smanjimo broj plinskih bojlera za 17%. A kad govorimo o potrošnji plina, negdje oko 99%, jel tako, je upravo na kontinentu. Vrlo malo je u Dalmaciji, iako se sad u posljednje vrijeme gura taj plin i u Dalmaciju. Srećom, Dalmatinci se ne daju, tu je to pozitivna stvar u njihovom inatu, dišpetu, i neće staviti plin, jer su im dizalice topline ono s čime se griju godinama i to sasvim dobro funkcionira. Iako našali ćemo se sad malo da Dalmatinci te dizalice topline vrlo skromno koriste. To stoji i te dizalice topline se mogu koristiti na puno kvalitetni način. Ako hoćete imati kvalitetnu klimu u stanu, onda recimo možete dizalicu topline umjesto gore staviti dolje ispod prozora, jer toplina ide prema gore. E sad, stavlja se obično gore jer je puno važnije hlađenje nego grijenje. Međutim, možete naravno i napraviti centralno grijenje, pa ima dizalicu topline koja je vani zrak, a unutra voda. U svakom slučaju znamo kako, je li tako? Tako je. Znamo kako, a da se može već sad održivo pokazuje platforma Green.hr koja od 1. do 3. listopada u Zagrebu organizira Greensight festival. Vrlo je zanimljivo da će se sva električna energija za potrebe ovog festivala proizvoditi iz fotonaponskih panela. Na ovaj festival možete doći i biciklom i za svakog posjetioca na ovom festivalu sadit će se jedno drvo, tako da u potpunosti, odnosno što više možemo, umanjimo ugljični otisak. Ovaj festival je besplatan za sve vas koji ćete biti u prilici doći u Ružmarin park od 1. do 3. listopada. Pogledajmo. Energetska tranzicija put je kojim vozim zadnjih 15 godina. U svim ulogama koje obnašam, zalažem se za pravedno, održivo, uključivo društvo. Elektrane poput ove trebali bismo imati svi mi na svojim krovovima. To je način kako ćemo spasiti klimu. Vidimo se na Greensight festivalu. Sunčana elektrana na svakom krovu. Ima li bolje zapravo želje ili misli za odjaviti ovu emisiju? To je ono kao sa ribarom. Jel? Ako date čovjeku ribu, onda ćete mu sutra opet mora dati ribu. Ako mu date alat za pecanje, onda će on svaki dan jesti. Tako je i sa obnovljivima. Stavite solar na krov i vi ste riješili svoju energetiku za sljedećih 20 godina. I energetiku i klimu, nemojmo zaboraviti. I energetiku i klimu, tako je. Uzmete plin, plinski bojler, vi niste ništa riješili. Morate ovisiti o neprijateljskim silama koje vam taj plin mogu zagasiti u bilo kojem trenutku. Sjetite se 2009. kad smo se skoro smrzli jer je Putin zagasio plin. Hvala vam gospodine Dujiću na svim ovim energetskim pojašnjenjima i gostovanju u programu N1 televizije emisiji Klimatska budućnost. Hvala vama.
Hvala vam, poštovani gledatelji. Bila je ovo emisija Klimatska budućnost. Idući put za točno mjesec dana pripremamo vam pravi klimatski specijal uoči najveće klimatske konferencije koja je na rasporedu u studenom u Glasgowu. Hvala vam još jednom na povjerenju. Naravno da sam dostupna za sve vaše upite, komentare i kritike na Twitter profilu Bla Tea Bla. Ja vam želim ugodan ostatak večeri.